Hrvatice i Hrvati, građani Zagreba i cijele Hrvatske, HVIDRA grada Zagreba poziva vas na veliku prosvjednu šetnju za Z1 televiziju. Dignimo svoj glas protiv ponovnog uvođenja verbalnog delikta i zabrane televizije. Utorak, 26. siječnja, točno u podne. Okupljanje ispred Savske 66. Cilj, Agencija za elektroničke medije, Jagićeva 31. Nema predaje. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Mogu nas lomiti, ali neće zlomiti, kad nam srca tugu zajednu.